Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir novorođenoga Gospodina našega Isusa Krista sa svima vama. I s duhom tvojim. Braćo svećenici, dragi vjernici, od srca vas pozdravljam i čestitam svetkovinu rođenja Gospodina našega Isusa Krista. Ponoć je, mrak je najgušći, ali upravo tada je svjetlo najpotrebnije i ono, njegov sjaj je najsnažniji. Željeli bismo da i ovoga Božića u tmine naših srdaca uđe Isus Krist svojom prisutnošću i obasja sve naše nemoći, osobne, obiteljske i narodne. Molimo u ovoj svetoj misiji za tu dragocjenu nakanu. Pokajmo se za sve ono što nas udaljuje od otajstva Božje ljubavi koje se objavilo u Betlehemu i pokajmo se na božićni način pjevajući zajedno Kyrie eleison. Thank you.
Molimo se. Bože, Ti si ovu presvetu noć obasjao pravim svjetlom Isusom Kristom. Mi smo na zemlji upoznali otajstvo svjetla, daj nam u nebu uživati njegovu radost. Po istom gospodinu našem Isusu Kristu, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Izaije. Narod koji je u tmini hodio, svjetlost vidje veliku. Onima što mrkli kraj smrti obitavahu, svjetlost jarka osvanu. Ti si radost umnožio, uvećao veselje, i oni se pred tobom raduju. Kao što se žetvi raduju žeteoci, kao što kliču koji dijele plijen. Jer teški jaram njegov, batinu pleća njegovih, šibu njegova goniča, slomio si ko u dan midjanski. Jer dijete nam se rodilo, sin nam je darovan, na plećima njegovim vlast je i nazvan je imenom. Savjetnik čudesni, Bog silni, Otac vječni, knez mira. Da poraste vlast i mir bez kraja, na prijestolju Davidovu i u kraljevstvu njegovu, te se učvrsti i utvrdi u pravu i pravednosti od sada pa do vijeka. Privržena ljubav gospodina nad vojskama to će učiniti. Riječ gospodnja. Bogu hvala. Narodima po svojoj istini.
Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Titu. Predragi, pojavila se milost Božja, spasiteljica svih ljudi. Odgojila nas da se odreknemo bezbožnosti i svjetovnih požuda, te razumno, pravedno i pobožno živimo u sadašnjem svijetu, iščekujući blaženu nadu i pojavak slave velikoga Boga i spasitelja našega Isusa Krista. On sebe dade za nas da nas otkupi od svakoga bezakonja i očisti sebi narod izabrani koji revnuje oko dobrih djela. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Gospodin s vama i s duhom tvojim. Čitanje svetog evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U one dane izađe naredba cara Augusta da se provede popis svega svijeta. Bijaše to prvi popis izvršen za Kvirinijeva upravljanja Sirijom. Svi su išli na popis, svaki u svoj grad. Tako i Josip, budući da je bio iz doma i loze Davidove, uziđe iz Galileje, iz grada Nazareta, u Judeju, u grad Davidov, koji se zove Betlehem, da se podvrgne popisu zajedno sa svojom zaručnicom Marijom, koja bijaše trudna.
i dok su bili ondje, navršilo joj se vrijeme da rodi i porodi sina svoga, prvorođenca, ovi ga i položi u jasle, jer za njih nije bilo mjesta u svratištu. A u tom kraju bijahu pastiri, pod vedrim su nebom čuvali noćnu stražu kod svojih stada. Anđeo im Gospodnji pristupi i slava i Gospodnja obasja. Silno se prestrašiše, no anđeo im reče, ne bojte se, evo, javljam vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio spasitelj, Hrist Gospodin. I evo vam znaka, naći ćete novorođenče, povijeno gdje leži u jaslama. I odjednom se anđelu pridruži silna nebeska vojska, hvaleći Boga i govoreći, slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima njegovi. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Kaže mi neki dan jedan poznanik, gospodine biskupe, svjetla nemam. Pa kažem, što ti je električna struja isključena, što ti se dogodilo? Ma ne, svjetla nemam. Razumio sam o čem govori. O tajstvu svjetla. Svjetlo vam je jedna od najizazovnijih pojava koja postoji na ovome svijetu, a vjerojatno i na nekom drugome. I nije slučajno izvijestio nas sveti pisac da je Bog kao prvu stvarnost postojeću stvorio svjetlo. Noćas slavimo o tajstvo svjetla.
Vjerujem da ste primijetili kako sva biblijska čitanja ovog svetog slavlja žele zapravo odgovoriti na pitanje koji je smisao Božića. Krenimo od proroka, čuli smo ga u prvom čitanju. On, prorok Izaija, progovara u dramatičnoj situaciji za izraelski narod u davnom 8. stoljeću, prije Krista naravno, jer se u to doba zveket oružja čuo posvuda. Naime, asirska invazija koja je već bila zahvatila Galileju, zaprijetila je i samo Judeji i Jeruzalemu, a narod pod neprijateljskim pritiskom, terorom, hodao je u mraku, ne znajući kamo krenuti. Tom narodu bez nade prorok je navijestio: narod koji je u tmini hodio, svjetlost jarka osvanu. Zatim, obraćajući se Bogu, prorok na neki način dovikuje: ti si radost umnožio, uvećao veselje. Naravno da odmah zajedno s vama postavljam pitanje: što to omogućuje ljudima onog doba, a i nama danas, prijeći iz tame u svjetlost, iz žalosti u radost? Kakav li je to prijelaz? Neuhvatljiv. Izaija, kad govori o prijelazu iz tame u svjetlost, zapravo pomišlja na odlazak Asiraca, čija je opasnost bila na pomolu. Ali Božji prorok govori također o nestanku svakog neprijatelja. On najavljuje radost zbog onoga koji je, kako ste čuli, Bog silni, Otac vječni, Knez mira, zbog onoga koji će kao pravi izraelski heroj sve to ispuniti. Opet pitanje: kako će to biti moguće? Izaija odgovara: privržena ljubav Gospodina nad vojskama to će učiniti. Želio bih još jedan put ponoviti: privržena ljubav Gospodina nad vojskama, ona zna, ona može to učiniti. Eto dakle najstarijeg smisla i poruke Božića: konac straha, oslobođenje od neprijateljske vladavine, a sve to zahvaljujući jednom djetetu koje nam se rodilo iz roda Davidova i djeteta koje će dati život društvu u kojem će vladati pravda, mir, radost i koje će svima dati hrabrost za život. Želio bih zajedno s vama još jednu ili drugu misao o svjetlu progovoriti. Kako to da se svjetlo povezuje u ovom čitanju iz dakle staroga, davnoga 8. stoljeća prije Krista s jednim djetetom, a jednako i danas? Vi dobro svi znadete da mi ne možemo ispričati svu dražest, sve ono što se pojavilo s rođenjem jednog djeteta, ali osjećamo da možemo nazvati, da smijemo nazvati da je dijete donijelo svjetlo, da je ono donijelo radost, da je ono donijelo neku puninu koja se zove život, a sve to u onome krhkom, malom, nejakom djetetu. Što to ima takvoga u djetetu da možemo nazvati da je svjetlost koja nas zahvaća kad ga gledamo i kad mu se približimo? Ne znam ja na to točno odgovoriti, ali slutim da je u svakom novom ljudskom biću, u djetetu, na svoj način utkana Božja kreativnost, Božja stvoriteljska moć. Što bi drugo moglo biti svjetlost koja zrači iz jednog djeteta nego baš ta Božja stvoriteljska moć? A njoj je, kako ste čuli, tumači već stari Izaija prorok, a njoj je ime privržena
Božja ljubav. Božja ljubav. Kad ona zrači, onda je svjetlo. Onda je svjetlo. Želio bih podsjetiti se noća zajedno s vama. Ako i svakoga ljudskog rođenja, ljudskog djeteta, zapravo zrači svjetlost, radost, Božja blizina, njegova stvoriteljska moć, kako li je tek iz onoga betlehemskog djeteta progovorilo to Božje kao svjetlost i kao radost? Jer u tom betlehemskom djetetu, u krhkosti, u slabosti, u siromaštvu, progovorila je Božja moć, Božja blizina. I to vam je taj izazov. Mi sasvim drugim putem pristupamo životu, pa tražimo kako biti moćni, kako značiti, kako biti veliki, kako biti bogati. Zar se Bog prevario kad je u Sinu svome Isusu Kristu izabrao obrnuti put, pa išao putem nemoći, siromaštva, krhkosti jednostavnog djeteta? Podsjetio nas je kroz njegovo, kroz Isusovo rođenje, podsjetio nas je Bog kako se veličina i čovjekova, ali uopće veličina života, krije u malenosti. I imati smisla za malenost, za neznatnost, za ono što je krhko i prolazno, to vam je onda sposobnost, moć da dohvatim neke dubine, neuhvatljive drugim putem, neku snagu i moć, da, i svjetlost, i radost. Želio bih zajedno s vama noćas se radovati, uživati u onome svjetlu koje zrači iz tog betlehemskog djeteta, ali uvijek iznova radujući se što u svojoj malenosti, krhkosti, prolaznosti pa i smrtnosti nismo za Boga beznačajni, jer je Bog kroz rođenje svoga Sina Isusa Krista poručio nam da se nije čovjeka i čovječanstva odrekao. Zar to nema svoje veliko značenje i za našu hrvatsku situaciju, gdje pokatkad tako idu situacije, idu stvari, da pomislimo što nam je u Hrvatskoj, da vidimo samo mrak, da jedni drugima pripovjedamo o mraku, o negativnostima, o zloćama, o gubitništvima. Zar ne bi valjalo okrenuti se baš malenosti našeg postojanja, krhkosti, lomnosti, i u njoj otkrivati kolike li moći života koju je utisnuo baš tim putem u naše postojanje nitko drugi nego Bog živi. Božić ima svoju veliku božansku poruku, ali za nju treba imati srca da je razumijemo. To su bili ponajprije pastiri o kojima čujemo u današnjem evanđelju, da su zapravo prvi okružili to krhko, nejako betlehemsko dijete i u svojoj jednostavnosti i bezazlenosti u njemu, Isusu Kristu, otkrili božansku poruku i svoje malenosti i svoje jednostavnosti. Eto vam šanse za svakoga od nas. Mi, jednostavni, mali ljudi, koji pokatkad sebi govorimo ništa ne značiš. Nije tako. Ponajprije Bogu sve značiš. Volio bih ponoviti i to. Mi, čovjek, svaki od nas, Bogu sve značimo. Otkud znam? Zato što je za nas dao sve u Sinu svome Isusu Kristu i u njegovoj slabosti i krhkosti pronašao nas u našim nemoćima. Susrela se Božja moć s našom nemoći i unijela u nas svjetlo, pobjedu svoju, opet i jedino ljubavlju koja je veća od svega.
a koja se očituje i živi u malenosti, u položenosti života za drugoga. Želio bih s vama zajedno reći noćas, hvala ti, Bože, što si nam tako pristupio, ali hvala ti, gospodine Isuse, što si bio jedan od nas i što si ostao jedan s nama, da mi u nijednom trenutku svoga života ne pomislimo da smo mi neki izgubljeni, beznačajni ljudi, nego za Boga uvijek značajni i veliki, jer je za nas položio sina svoga do kraja, do usmrt. On nam je, Bog nam je u Isusu Kristu poslao najljepšu i najbolju čestitku. Pa dok ovih dana prebirete po čestitkama koje su vam poslali možda vaši prijatelji, poznanici, susjedi, ajmo zaustaviti se pred tom Božjom čestitkom, pred Isusom Kristom i provjeriti još jedan put ko smo mi u njemu, obradovati se u njegovu svjetlu. Neka tako bude. Amen. Znadete koji odgovor on od nas očekuje. Jednostavan, a zamaši do neba. Vjerujem, tebi vjerujem. Ispovjedimo svoju vjeru i u riječima i utjelovio se i postao čovjekom, pokleknut ćemo ove noći i iskazati na taj način svoju vjeru. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno. Koji ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan. I uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suriti žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. A sada, braćo i sestre, uputimo Bogu koji nam je darovao Sina svoju božićnu molitvu. Nakon svakog molitvenog zaziva pjevajmo zajedno. Tebe molimo, usliši nas. Tebe molimo, usliši nas. Gospodine, krijepi svoju crkvu na čelu s papom Franjom i trajno je nadahnjuj da riječju i životom svjedoči za tebe, molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Gospodine, hrabri i jačaj vjernike Požeške biskupije, da zajedno s biskupom Antunom budemo vjerodostojni svjedoci Tvoje riječi, koja u srcu rađa radost i mir, molimo Te.
Tebe molimo, sliši nas. Gospodine, blagoslovi sve obitelji naše biskupije, okupljene oko novorođenog djeteta Isusa, da otvorene daru života budu temelj naše budućnosti, molimo te. Tebe molimo, sliši nas. Gospodine, daj da svi siromašni, usamljeni, odbačeni i bolesni po našoj molitvi i blizini osjete koliko ih ti ljubiš, molimo te. Tebe molimo, sliši nas. Gospodine, iskaži svoje milosrđe našim pokojnima i obdari ih radošću Tvoga nebeskoga kraljevstva, molimo te. Tebe molimo, sliši nas. Svemogući Bože, u ovoj svetoj noći, kad slavimo rođenje Tvoga Sina, primi nam i usliši naše molitve po istom gospodinu našem Isusu Kristu, koji kao pobjednik nad smrću živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primi, Gospodin, žrtvu iz svojih ruku, a hvala i slava svoje Helene, i da korista najvište ove svoje svetoj crkvi. Neka ti omili, Gospodine, prinos ove svetkovine, po ovoj svetoj razmjeni darova, obnovi nas na sliku Isusa Krista, u kome je naša ljudska narav sjedinjena s Tvojim božanstvom. Po istom Kristu, Gospodinu naše. Amen. Gospodin s vama. Srca imamo od Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Spasonosno, da vas daji svagdje, zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože, jer je po otajstvu utjelovljene riječi, očima naše duše sinulo novo svjetlo Tvoje slave. Dok u božićnom djetetu spoznajemo Boga, budi se u nama čežnja za nebeskim dobrima. Iz toga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima, i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Narodno
veci, Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi. Jer po svome Sinu, Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daje život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našeg Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova otajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš, uze kaleš, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo. Tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom, Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom, njeznim zaručnikom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim učenicima, sa svetom Terezijom Avilskom i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuj u vjeri i ljubavi. Zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom i biskupom našim Antunom, sa zborom biskupa, sveokupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao, usliši molbe ove svoje zajednice koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta ti, blagi Oče, milostivo k sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi. Po Kristu našem Gospodinu,
po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, Ti koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom tvojim. Oh.
Uzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jaganđevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Tijelo Kristovo sačuvalo me za život vječni. Amen. Kristova sačuvala me za život vječni. Amen.
pomolimo se. Gospodine Bože naš, radosno slavimo rođenje svoga otkupitelja. Molimo te da živimo po uzoru Kristovu, te mu se uvijek, zauvijek pridružimo u nebeskoj slavi, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. I na svršetku ovog svetog ponoćnog slavlja još jedna želja, da u nikome od vas ne ponestane onog svjetla koje samo On, Isus Krist, može darovati. Stoga, kad se smrači, pred njega uvijek dolaziti, jer iz njega zrači nebesko, božansko svjetlo, koje je uvijek potrebno za naše tmine. Neka je miran i blagoslovljen prvi dan Božića, a na sve vas sa zahvalnošću za sudjelovanje na ovom slavlju zazivam Božji blagoslov, kao i za one koji su nas pratili putem izravnog prijenosa iz katedrale. Dok zahvaljujem svima vama za sudjelovanje, posebno zahvaljujem gospodinu gradonačelniku, kao i predstavnicima županije, a onda i ocu Nikoli Petroviću, požeškom parohu, koji nam je svojom prisutnošću iskazao posebnu pažnju. Gospodin s vama. Predobri Bog raspršio je tmine svijeta utjelovljenjem svoga Sina i rasvijetlio ovu svetu noć njegovim rođenjem. Neko tjera od vas tmine grijeha, a prožme vam srce dobroto. Bog je po anđelima navijestio pastirima radost spasiteljeva rođenja. Neki vas ispuni radošću i učini vas svojim blagovjesnicima. Po utjelovljenju Kristovu Bog je zemlju združio s nebom. Neka vas ispuni darovima svoga mira i dobre volje i učini zajedničarima nebeske crkve. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Dostojno je da još na svršetku ovog slavlja otpjevamo zajedno Narodi nam se, Kralj nebeski. Narodi nam se, Kralj nebeski, na tom mladom ne tu
zdravlje, nek tomu vesekne. Na tom mladom ljenku svega obilja, na tom mladom ljenku veselimo se. Love.